Dobro večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Vlastin svijet zdravlja, u kojoj ćemo večeras govoriti o mentalnom stanju djece, kako je ono i kako ga zapravo tretirati. Moja večerašnja gošća je Vlasta Jaščur, doktorica zapravo bioenergoterapije, ali i klinički psiholog i psihijatar. Dobro vam večer i dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našla. Prošlog tjedna smo nekako imali uvertiru zapravo u nekakvo mentalno stanje nas odraslih i zapravo kako ne brinemo o svojem zdravlju. Međutim, kada su djeca u pitanju, da li roditelji razmišljaju o njihovom mentalnom zdravlju i zapravo vode ih nekakve preglede? Vidimo s koliko se oni, dakle, problema suočavaju od razvoda roditelja, škole do ostalih situacija, nasilja vršničkog. Pa gledaj, oni misle da jednostavno obraćaju pažnju na to. Međutim, znamo svi kakav je danas tempo života i koliko god roditelji željeli da zaista budu roditelji odgovorni, gotovo da je to nemoguće. Tako da tu puno uskaču i bake, baka servisi. I bake su osobe koje nisu imale vremena, isto kao i ti sadašnji roditelji, nisu imali vremena za svoju djecu i sada sve to nadoknađuju kroz unuke. I onda sve apsolutno puštaju unucima što nisu mogli svojoj djeci i nisu mogli ih odgajati kako treba, nego su radili. A sada je to još 100% sigurno više. Tako da ne možemo reći da je odgoj kod baka baš idealan. To je lijepo za djecu, ali bake nisu autoriteti. Djetetu je potrebno imati autoritet. Djetetu je potrebno imati nekakav uzor. Znači, dijete mora znati, mora biti njegovano, paženo, odgovorno i mora znati što smije, a što ne smije. Dijete mora živjeti u jednoj sredini koja je zdrava. Dijete mora biti sa oba roditelja. To bi bilo najidealnije. Međutim, u današnje vrijeme vidimo da se gotovo svaki treći, četvrti brak rastura. Preko djeteta se bore, vuku vamo, tamo. Dijete pati. Roditelji to ne vide. Oni samo gledaju svoj interes i gledaju kako će se preko djeteta boriti. Čak i da nije tako, da je sve najidealnije. Taj nekakav prestiž, borba za prestižom, borba za egzistencijom, za što boljom egzistencijom, ugrožava dijete. To je neminovno i ono nema djetinjstvo kako bi trebalo. Ima djetetu se da telefon u ruku, daju se igrice i ono je mirno. Roditelji dolaze kasno kući, nemaju vremena da razgovaraju. Osnova je razgovarati sa djetetom. To je osnova. Osnova je pitati dijete kako je, šta mu se dogodilo u školi, da li ima dobrog prijatelja, da li ga neko maltretira. To vršnjačko što ste spomenuli, vršnjačko nasilje, to je vrlo veliki današnji problem. Vrlo veliki, a dijete iz straha, jer nema kome ni reći, i iz straha da ne dođe do još većeg nasilja, ono trpi u sebi. I to je jedna dobra podloga, ja bih rekla, to je jedno vlažno tlo za razvoj bakterija. Jer je to dobra podloga za sve autoimune bolesti kod djeteta, koje se mogu desiti u tim momentima ili se mogu kroz život pokazivati. Dakle, ako je u tim momentima imunitet pada zbog tog stresa, jer dijete je podložno stresu i ono je u stvari konstantno u stresu, jer nekada ga krivo optuže za nešto što nije uopće napravio. Ide kod pedagoga, nastavnik ga ukori. To su sve stresovi za djecu. Mi vidimo, gledaju filmove koji nisu za njih. Dakle, koje kakve horore koji zaista njih po noći prestraše. Oni imaju noćne more. Da, na internetu isto svašta dostupno. Svašta, a roditelji ne kontroliraju. Tako je. Znači, ne želim ja sad samo roditelje osuditi, nego kompletno način života te djece. I onda dolazi do problema, recimo, gdje njima pada imunitet i gdje se oni razboljevaju fizički. Okej. Okay. Fizički. To se još i da riješiti. Ali oni oboljevaju i psihički. Oni postaju djeca depresivna, povučena u sebe, ne žele izaći van, da ih vršnjaci ne maltretiraju, pogotovo ako se malo ističu od druge djece.
ako su uspješni u sportu, u glazbi, ako sviraju, ako se bave nekom društvenom, društveno priznatim sportom, ako idu na nogomet, košarku, bilo što. Ona druga djeca koja su, ajde reći ćemo, malo problematičnija, u stvari maltretiraju ovu djecu koja su krenula pravim putem. I ta ista djeca nemaju taj potencijal da se bore sa ovom drugom djecom i oni se povlače. U tom povlačenju upravo nastaje taj, to napuknuće tog mentalnog sklopa. Jer dijete nije sposobno samo, nema s kim razgovarati. U onih sat vremena što se vide ne može razgovarati sa roditeljem ili mu se ne usudi čak možda ni reći. Jer će roditelj reći pa dobro odgovori mu, pa zašto šutiš, zašto si takav, pa daj kad on tebe dira ti njemu uzvrati. Pa, razumijete, to nisu odgovori. To nisu odgovori. Moram vas pitati onda jednu stvar. Imamo također s druge strane i ambiciozne roditelje koji također žele imati ambicioznu djecu pa im nameću kroz tjedan 3-4 aktivnosti koje završavaju 9-10 na večer. Ta djeca dođu kasno kući, također se ne bavi niti razgovorom, niti ničim. Je li to psihički prenaporno za djecu da zapravo njihov bioritam to pati? To djeca pucaju. Tu djeca pucaju. Ja imam jedan sad slučaj jedne djevojčice gdje radim psihološko savjetovanje, koja ima 5 puta tjedno instrukcije. Ja sam razgovarala sa majkom i rekla sam nek prekine s tim. Dijete nema uopće vremena za sebe, za bilo što. Jer instrukcije imati iz predmeta koji možeš nabubat na pamet je nepotrebno. Treba samo motivirati dijete da to nauči. Ja razumijem instrukcije iz matematike, fizike, engleskog ili već koji jezik uče. To razumijem. Ali iz povijesti, iz zemljopisa, iz tako nekih predmeta koji se jednostavno trebaju naučiti. Trebaš sjesti i naučiti. Iz toga imati instrukcije je suludo. Djetetu se oduzima djetinjstvo. Jer čak i subotom i nedjeljom recimo se to događa. Čak i subotom i nedjeljom. Znači, to nije dobro. Ja razumijem, to je dobra želja roditelja. Roditelj misli da će dijete biti bolje u školi, da će bolje napredovati, međutim, ne zna u stvari da radi nešto što je kontraproduktivno. I tu dolazimo do tog disbalansa gdje se stvara čak i nekakav otpor, gdje dijete neće ni učiti ni ono što može učiti, jednostavno jer mu je previše. Kad dođe kući više zlomuje od učenja, razumijete? Ako ide stalno na instrukcije. Želi biti dijete. Pa želi biti, fali mu dana, fali mu igre, zabave, bilo kakve. I bilo čega, pa taman da dođe kući da spava. I to je kvalitetnije nego imati 5-6 dana u tjednu instrukcije. Tako da dolazi do pada imuniteta, dolazi do reakcije koja je psihička, dolazi do skretanja pažnje na sebe raznim situacijama koje su nezdrave ponašanjem, modelom ponašanja koji nije baš dobar. I onda se roditelji uspaniče i misle šta sad, kako sad, zašto, sve sam mu dao, sve brinem, sve to. Jednostavno se ne mogu snaći, ne znaju gdje su pogriješili. A žele sve najbolje. To je sad sa psihološke strane. Ako gledamo sa ove strane zdravlja, dakle te zdravstvene gdje pada imunitet, onda ćemo vidjeti da manje dijete, uglavnom, to su djeca negdje oko 4-5 godina, kojima fali roditelj, bilo koji, u vrtiću su, pa dođu kući, pa ili odu kod bake, ili dođu kući, mora se večerat, mora se ići spavat, mora se kupat, mora se to sve skupa, nema se vremena ni za šta. I oni u tome, oni još nisu ni svjesni u biti ničega, ali oni osjećaju da im fali roditelj i oni su skloni bolestima kao što su neurodermitisi, to je kožna bolest koja se javlja po tijelu, zatim bronhitisi, alergijski bronhitisi, to je vrlo, a ako ćemo baš ići ono duboko, može doći do epilepsije uslijed igrica koje oni prate stalno na svojim tim konzolama, kak se zove, ne znam, pojma, nisam u toku.
Uglavnom, dolazi i do epilepsije. Ja sam imala jedan slučaj, jedne djevojčice, 8-9 godina je imala. Imala je, recimo, dobar život. Roditelji su joj sve priuštili, samo njih nije bilo. Samo njih nije bilo, bila je baka. Djevojčica je imala 15 napada epilepsije dnevno, kroz dan i noć. Tako da je završila u Klaićevoj bolnici. Ja sam odlazila u bolnicu i trebala sam joj raditi terapiju. Roditelji su me zvali, odobrili su mi da tamo radim. Međutim, nisam mogla raditi zbog toga što je ona bila na aparatima i okolo su bili aparati, bila je u toj posebnoj sobi, a ja svojim magnetizmom zaustavljam aparate. Kvare se, jel, prazne se. I nisam mogla raditi. Rekla sam kad izađe, onda ću je raditi. I kad je izašla, ja sam radila. Dovela sam dijete do 7-8 napada dnevno, što je prepolovilo se. I rekla sam da dijete mora i dalje dolaziti kod mene, ta djevojčica. Međutim, majka je bila protiv toga. Otac ju je dovodio, a majka je bila protiv. I meni je otac znao nekoliko puta reći, ja sam ju doveo da mama ne zna. Ja sam rekla, nemojte to raditi, ja to neću raditi. Ja ne mogu raditi protiv volje oba roditelja, a ako majka nije vidjela da je djetetu bolje, ako je dijete izašlo iz bolnice i počelo ići u školu, a nije išlo u školu mjesecima, jer ne možete ići sa 15 napada dnevno u školu, ako majka to nije vidjela, ja zaista se ne želim petljati u vaše porodične odnose. I rekla sam da preporučam da ne idu na more, bilo je ljeto i oni su, majka je htjela ići na more. I mala je došla kod mene i rekla je, teta Vlasta, ja više neću dolaziti jer mi sad idemo na more. Ona nije znala da sam ja ocu rekla da neću raditi više, nisam htjela pred djetetom to reći jer zaista nemam pravo. Roditelji moraju biti suglasni. Ona je rekla, ja neću više dolaziti, ona je mislila da neće dolaziti zato što ide na more. Znači, majka je išla i protiv toga što sam ja rekla da ne smiju ići na more, da nije dobro za nju, jer je ona u terapiji bila. I vidite, to su roditelji. I ona je mislila da će malo i dobro napraviti što ju vodi na more. I tu je problem, recimo, te suradnje. Ja ne mogu napraviti nešto ako to roditelj ne želi. A imala sam jednog, u jedno vrijeme, to je bilo interesantno jako, puno sam imala djece sa alergijskim bronhitisom i jako to dobro i radim, jer djeca su divna, otvorena, oni samo gledaju u mene, djevojčice gledaju šta ja imam, kakav imam nakit, onda sutra dan dođu i oni s nekim nakitom svojim plastičnim i žele mene imitirati. A dečki onako budu stidljivi i gledaju me i onako postavljaju neka pitanja i tako da djeca me jako vole i jako imam dobar odnos s njima i jako dobre rezultate imam. Ali imala sam te 2-3 godine dosta bronhitisa alergijskog i uglavnom, te godine su svi dečki koji su dolazili imali alergijski bronhitis, zvali su se Filip i Marko. Dakle, niko nije bio ko se nije zvao Filip i Marko te godine. Ta generacija. Znači. Ta generacija, da. I sad taj Filip jedan je došao i taj alergijski bronhitis, super mu je bilo, sve super. A bio je alergičan na nekakvu pelud, ne znam sad točno, ali uglavnom u šumi. I nije smijao ići u šetnje. Ali to roditelji nisu znali i jednog dana dođu oni meni natrag, ja kažu, šta ste vi došli? Pa bilo je sve super. Je, kaže, ali mi nismo uopće uzeli u obzir, mi smo lijepo išli u Samobor, penjali smo se tamo po brdima, u šumi, on se skoro ugušio. On je došao u središte toga što on nije smio. Dakle, trebalo je proći još nekoliko mjeseci da on stekne taj imunitet na taj alergen, jel? I onda je mogao. A oni su ono čim su završili terapiju, odmah su njega ubacili u to. Mislim, dobro, riješili smo to. Ali hoću reći da roditelji često iz neznanja naprave loše svojoj djeci. To sam htjela reći. Jo? Znači, to je otvorenost kod djece je ogromna i najljepše mi je raditi sa djecom. Ne radim djecu do 6 mjeseci. Radim samo od 6 mjeseci pa nadalje, zato što su bebe do 6 mjeseci podložne
raznim opasnostima i bolestima i doživljajima i od poroda nešto može da se produži pa da se dogodi, tako da se ne usudim dirati djecu do 6 mjeseci. Od 6 mjeseci pa nadalje uzimam djecu i imam izuzetno dobre rezultate. Moram vas pitati onda, s obzirom da radite dvije vrste zapravo terapije, bioenergiju i terapiju, odnosno kristaloterapiju, koja je zapravo pogodnija za djecu ili zapravo... Za djecu ne radim kristaloterapiju, samo bioenergiju. Zato što je ona presnažna za djecu. To su mali organizmi koji su vrlo osjetljivi i vi ne možete, vi kad uprogramirate kristal, on ide. A ja osjetim. Ja kad radim bioenergijom, ja osjetim. I kad osjetim da je malo previše, ja se povučem. Znate, morate osjetiti. Tako da ja, ipak sigurnije mi je, ovo je malo prejako. Kristali su malo prejaki, zato ja radim sa kristalima te razne ciste, tumore i takve stvari. Jel su oni baš, što ste rekli prošli put kad smo imali emisiju, razbijam. Sa štapićem. Štapom. Tako da, evo, što se djece tiče, tu su razne bolesti, ali najvažnije je to što su djeca otvorena. Djeca nemaju onoga što imaju odrasli, što ako ili ali. Što ako ja sad dođem na 10 tretmana i što ako meni to ne pomogne? To su kalkulacije. To su kalkulacije. Dijete dođe. Nema pojma, ništa. Dođe kod mene, sjedne mi u krilo. Ništa. Ja sam bila u jednoj emisiji, našoj jako poznatoj na javnoj televiziji, gdje se govorilo o bioenergiji i gdje su me pokušali uvjeriti naučnici, znanstvenici, da je to placebo. Rekao, ok. Ako je placebo, recimo da je. Recimo da ste vi u pravu. Vi ste fizičar, vi ste astronom i vi negirate bioenergiju. Ja nisam ni fizičar, nisam ni astronom. Ja sam bioenergoterapeut. A sad ću vas nešto pitati. To što ja recimo ne znam astronomiju, ne znam da neka zvijezda postoji ili ne znam da postoji, recimo da ne znam da postoji mjesec. Ajde uzmimo. Da li to znači da on ne postoji? Ili samo ja to ne znam? Da li znači da ta zvijezda koju ste vi vidjeli ne postoji? Zato što ju ja nisam vidjela. Ne, ona postoji, ali ja ne znam za nju. Ne možete reći za nešto da ne postoji ako vi to ne znate. To nije vaše područje. Može biti placebo, daleko od toga. Kod djece ne. Samo kod odraslih ljudi. Ali ako sam nekom pomogla i na osnovu placeba, neka sam. Njemu je dobro, on je ozdravio. Pa nek mu pomogne bilo koji doktor, bilo ko, nek mu pomogne roditelj na placebu. Super, riješio se problema. A dijete koje dolazi, kaže dolazi sa majkom. Znam, ali dijete ima 10 mjeseci. Dolazi sa majkom. Majka njemu ništa nije rekla. Dijete sjelo kod mene u krilo i napravili smo terapije, koliko smo ih napravili, i dijete je ozdravilo. Znači, majka nije apsolutno utjecala. Ona je sjedila sa strane. Nije sjedila sa djetetom meni u krilu. Da, ali. Nema ali. Nema ali, dijete je ozdravilo. Moram vas onda pitati kako zapravo izgleda jedna takva bioenergetska terapija sa djetetom? Vrlo lijepo. Dijete meni sjedi u krilu ako je manje i ja ga radim, ono ni ne zna. Ono se igra sa mojim privjescima, gleda me. Ja osjetim šta gdje trebam, gdje stavljam ruke, malo su škakljivi pa se malo smiju, pa malo to. Jako lijepo. Moram vam reći da je jako lijepo. Kad su odraslija djeca, 10-12 godina, sjednu na stolicu, dignu se, isto kao i odrasli, ali ova manja djeca su slatka. Moram sam da pitati, postoji li neka možda period životni kada ulaze u pubertet ili nešto kada su možda osjetljiviji, kada bi se preporučalo možda napraviti preventivni pregled, jer roditelji se danas suočavaju sa situacijom kada ona nastane najčešće? Pa evo sad ću vam reći, ja sada trenutno sve više imam tih psiholoških savjeta upravo takve djece. Ja sam sad imala jednog mladića koji je 18 godina. Ali opet, znate, neko prije sazriva, neko kasnije. On već 2 godine ima problem koji nije nikome rekao. Nikome nije rekao. Znači, to je od 16 godina. To su najgore godine. Znači, on je 2 godine živio u teškom problemu, a da nije znao da ga ima.
Mislim, znao je on da ima problem, ali nije znao da dovodi do toga, na kraju do čega je doveo. I on je kod mene dolazio na terapiju, hvala Bogu, sve je u redu sada. Morali su doći roditelji, ja sam morala sa roditeljima razgovarati i reći o čemu se radi i kako trebaju nastupati. Dakle, savjet, jel? To, sada imam tu djevojčicu, imam još jednu djevojčicu. I roditelji nekako kao da postaju svjesniji da ne mogu sami. Gledajte, vani je to normalno. Ovdje vi u ovo doba, kod nas je to još nekakav bauk. Ako kažete da idete kod psihologa, to sad djeluje kao da idete da niste normalni. Ma ne, psiholog je potreban, on je stručan. Roditelj ne može znati sve. Ne zna, uči se uz put. Ali sad više nema ni toga kao što je prije bilo. Da se majka uči uz put. Razumijete? Jer prije su majke bile neke i kod kuće. Mnoge su bile kod kuće. Sada ne. Sada majka dođe, ne zna šta će sa sobom kad se vrati. Ne zna, jel bi prvo kuhala, jel bi peglala, jel bi kupala dijete, šta bi radila. Razumijete? I kad ona može pročitat nešto, recimo, da može dati nekakav... Jer i djeca više nisu kao što su bila. I djeca čitaju. I djeca imaju dostupne internet informacije. Sasvim druga djeca. I zato trebaju pomoć. A ta pomoć nije sramota. To nije sramota. Ja bih rekla da u stvari smo mi prijatelji djece i prijatelji roditelja. I meni djeca apsolutno se totalno otvaraju. Ja imam djevojčicu koja dođe kod mene, nije bila 10 dana jer je išla negdje na put, bilo je ferije, koja je rekla, ja sam jedva čekala da dođem kod vas da vam ispričam. Razumijete? Jer meni ispriča. Jer ne može svojoj majci ispričati, ne želi. Pa nisam ni ja. Niste ni vi sigurno sve. Nego ste našli nekog prijatelja, ali onda je bilo prijateljstava, sad je konkurencija. Sad je sasvim drugi način života i mi to moramo svi shvatiti. A prije svega roditelji. Zapravo svi smo se nekako udaljili jedni od drugih. Ono što vas moram svakako pitati je, rekli ste da s djecom ne radite terapiju kristalima, ne. Koju zapravo uvijek nekako spominjete kada je riječ o težim vrstama oboljenja. I to isto radim sa rukama. Da, moram vas pitati onda zapravo koje dječje bolesti, odnosno bolesti kod djece, možete nekako raditi? Sve isto kao kod odraslih. Samo ne radim kristaloterapiju, radim bioenergiju i isto ne radim autističnu djecu, to ne radim. Ne radim cerebralnu paralizu, jer smatram da ja tu ne mogu zaista ništa pomoći, nema smisla niti da ja trošim njihovo vrijeme, niti svoje vrijeme, da nekoga zavlačim, da mu dajem lažnu nadu, to ne želim. Ali recimo, postoje djeca. Evo, imam jedan primjer. To je jedan dječak koji je nastradao sad već ima preko 20 godina da je to bilo, nastradao je motorom. Ostao je nepokretan. To je totalna paraliza. Nisam mogla ništa mu pomoći. Majka je htjela, ali ja jednostavno nisam mogla. I rekla sam da ne mogu, da je to prevelika, su to oštećenja, presječeni živci. Kad su presječeni živci, ja tu ne mogu ništa napraviti. Međutim, nakon nekoliko godina ona je jako to cijenila što sam ja rekla da ne mogu i da ne. I da se uopće ne zavaravaju sa alternativom. Jednostavno je tako. Da bi ona prije 3 godine, kad je počela korona, da bi on završio na aparatima, gdje su liječnici poslali majku kući, jednostavno neka se pripremi na najgore, jer je on već bio bolestan, već je imao problema sa plućima. To je položaj koji je nezdrav, zgnječena, razumijete, nisu pluća u razvoju normalna, nego to sve već nije na mjestu i rekli su joj da jednostavno čeka. I majka je pozvala mene. I ja sam rekla, nema šanse. Nema šanse da će mu se to dogoditi. Ja sam otišla. To nije u Zagrebu. To je u Slavoniji. I ja sam otišla i dijete je skinuto sa aparata i živi svoj život kakav živi. Ali mama je sretna. Bez obzira, to je, razumijete, to je njeno dijete. Jer bio je vrlo jedan nezgodan odgovor nekoga susjeda koji je rekao, a šta praviš toliko paniku pa imaš još jednog sina?
S obzirom da je ovo jako teško bolesno dijete, mislim da je bilo nešto preužasno, neljudski. I u meni je to izazvalo nekakav inat. To je ona meni rekla. U meni je to izazvalo nekakav inat. Ja sam zaista sve svoje snage upotrijebila i mali je skinut sa aparata i evo ga, super. Mislim da idem na svadbu za mjesec dana. Gospođo Ješćur, hvala vam još jednom što ste s nama podijelili i svoja znanja, ali i svoje iskustva koje su nam uistinu dragocjena. Da, naše emisije prolaze u dahu. Da. Poštovani gledatelji, došli smo do samog kraja emisije. S vama smo ponovno u istom terminu za točno tjedan dana. A do tada, srdačan pozdrav.